Dragi gledatelji, dobar vam dan u prvoj ovogodišnjoj kronici Zagrebačke županije. Na samom početku želimo vam sve najbolje u ovoj godini, a nova 2019. za neke je dobro započela. Vozni park Županijskog zavoda hitne medicine obnovljen je s 4 nova sanitetska vozila, a nova osobna vozila dobili su i Društvo Crvenog križa u Zelini i Vrbovcu za bolju provedbu projekta Zaželi. Zašto lakšu provedbu projekta Zaželi su financiranog iz Europskog socijalnog fonda, a kojim je osigurana pomoć u kući starijim i nemoćnim osobama, kao i zapošljavanje žena iz skupine teže zapošljivih osoba, Zagrebačka županija donirala je osobna vozila društvima Crvenog križa, Svetog Ivana Zeline i Vrbovca. Ključeve je ravnateljicama predao župan Stjepan Kožić. Jasno da Zagrebačka županija kroz mnoge programe, posebno ove socijalne skrbi za naše pučanstvo, tako i kroz ovaj projekt indirektno, evo, želili smo pripomoć društvima Crvenog križa na način da smo, evo, nabavili 2 nova vozila. Vozila su ukupne vrijednosti 300.000 kuna. Mislim da su, evo, krasna, kvalitetna, dobra, da će društvima pomoći za rad na terenu, da će moći kvalitetnije, brže, sigurnije biti na terenu i ja se nadam, evo, da će društva biti zadovoljna vozilama koje danas doniramo. Projektom je obuhvaćeno ukupno 280 starijih i nemoćnih osoba na prostoru Svetog Ivana Zeline, Vrbovca, Bedenice, Dubrave, Gradeca, Farkaševca, Rakovca i Preseke, a zaposleno je oko 60 žena. Projekt Zaželi u Gradskom društvu Crvenog križa Sveti Ivan Zelina je u vrijednosti 4 milijuna kuna. Kroz njega zapošljavamo 23 žene, od čega su 3 na provođenju, na upravljanju projektom i 20 žena za provođenje. Tih 20 žena brine o 100 samačkih staračkih domaćinstva koji se nalaze na području grada Svetog Ivana Zeline i općine Bedenica. Mi smo dobili projekt od 6,5 milijuna kuna, zaposlili smo 33 žene i 4 na upravljanju projektom i za nas je to velika stvar i podrška u provedbi ovih socijalnih programa. Ne samo da će nam pomoći vozilo u provedbi ovog projekta Zaželi, već i uvođenju novih projekata, prije svega dostave obroka koje će pripomoći da starije pučanstva zadržimo u njihovom domu što duže, da svoj život prožive u svojom vlastitoj kući. Zaposlene žene korisnike će obilaziti 2 puta tjedno, a pomagat će im u obavljanju kućanskih poslova, pripremati jednostavne obroke, plaćati režije, donositi lijekove. Jedan od partnera na našem projektu uz grad Sveti Ivan Zelina je i Centar za socijalnu skrb Sveti Ivan Zelina. Oni su predložili korisnike i oni nam predlažu opseg usluga. Znači, nemaju svi korisnici istu uslugu, nego su razvrstani u kategorije i to je, osim one osnovne pomoći koju ljudi primaju kroz Centar za socijalnu skrb, ovo je jedan nadstandard, ajmo reći, da se olakša što dulje boravak u vlastitim domovima. Zaposlene žene, osim što su prošle edukaciju za njegovateljice, educirat će se i za proizvođačice, odnosno prerađivačice ljekovitog i aromatičnog bilja, čime će se povećati njihove kompetencije na tržištu rada. Inače, projekt će se provoditi do kraja 2020. godine. Zavod za hitnu medicinu Zagrebačke županije dobio je 5 novih vozila za sanitetski prijevoz ukupne vrijednosti 1,3 milijuna kuna. Ključeve novih vozila uručio je u Svetom Ivanu Zelini župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić. To znači da smo obnovili vozni park sanitetskih vozila, da to činimo svake godine i da smo od 2014. do danas, evo, kupili 47 vozila, što za sanitetski prijevoz, što za hitnu medicinu, da smo u to uložili oko 14 milijuna i 600 tisuća kuna, da je ove godine, evo, isporuka 5 sanitetskih vozila, čija je ukupna vrijednost negdje oko 1 milijun i 300 tisuća kuna, da smo u proračunu za 2019. godinu također osigurali negdje oko 2,5 milijuna kuna za koje ćemo nabaviti dodatnih 3 vozila hitne medicine i još 4 vozila sanitetskog prijevoza.
Po jedno vozilo dobit će ispostave zavoda u Jastrebarskom, Svetom Ivanu Zelini i Dugom Selu, dok će dva vozila dobiti ispostava u Samoboru. Svako novo vozilo znači da jedno staro ide van našeg pogona. Tu baš jedna Zelina ima 630 tisuća kilometara. Za očekivati da će novo vozilo biti udobnije i bolje, kvalitetnije, da će se manje kvariti, da ćemo jednostavnije i lakše obavljati posao koji trebamo, a to je dakle u ovom slučaju prijevoz pacijenata u ili iz bolnice. Nova vozila su tu, no evo što kaže ravnatelj Gajnik kada su u pitanju ljudski resursi. U Zelini gdje smo danas imamo ugovoren jedan tim sanitetskog prijevoza. To znači dva vozača i jedna sestra. Ti ljudi ne bi uopće doma trebali ići nikada. Dakle, mi imamo i viška, više zaposlenih ljudi da bi mogli uopće posao obavljati. Isto nam je slučaj sa doktorima, gdje mi imamo sada stalno dva zaposlena doktora, odnosno dva stalna T1 tima u Samoboru i u Zaprešiću, s tim da imamo ugovoreno samo jedan tim. Dakle, računajte to na godišnjem nivou oko 6 milijuna kuna koje mi moramo naći, da bi samo imali nekakvu postojeću, da se ne bi desio slučaj Zaprešića od prošle godine. Govoreći o hitnoj medicinskoj pomoći, župan Kožić osvrnuo se i na nastavak sufinanciranja T1 timova u Ivanišgradu i Svetom Ivanu Zelini, ali i Zaprešiću i Samoboru, za čiji je rad osigurano 2,5 milijuna kuna. Svaka sekunda u kritičnim situacijama je bitna. Stoga su gradonačelnik Vrbovca Denis Kralj i načelnici okolnih općina Gradeca, Rakovca, Farkaševca, Preseke i Dubrove potpisali ugovore o sufinanciranju T2 tima Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije u ovoj godini, a sve to kako bi svojim stanovnicima pružili potrebnu medicinsku zaštitu. Inače, u timu su medicinska sestra i vozač, a radit će tijekom noćnog dežurstva u ispostavi Zavoda za hitnu medicinu u Vrbovcu. Ova ispostava ima i 5 T1 timova koje financira Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Potpisnici ugovora obvezali su se financirati rad T2 tima u ukupnom godišnjem iznosu od 200 tisuća kuna, od čega će grad Vrbovec osigurati 52,1% ovog iznosa, a ostatak, razmjerno broju stanovnika, otpada na 5 okolnih općina. Davorin Gajnik, ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije, rekao je da je svaka kuna izuzetno važna za funkcioniranje zavoda, te da na području Vrbovca iz godine u godinu raste broj intervencija hitne medicinske pomoći, ali i sanitetskog prijevoza. Grad Vrbovec i okolne općine rad T2 tima hitne medicinske pomoći sufinanciraju od polovice 2016. godine. Spomenimo i kako je Zagrebačka županija u 2018. sufinancirala rad hitne medicine na svom području s ukupno 6,2 milijuna kuna, od čega je 1,7 milijuna kuna za rad dodatnih T1 timova. Kroz rebalans proračuna Zagrebačka županija osigurala je dodatnih 5 milijuna kuna bespovratnih sredstava koji će biti raspodijeljeni županijskim gradovima i općinama za realizaciju brojnih projekata. To su uglavnom projekti u poljoprivredi, u prometu, ali i u gospodarstvu. Ja se nadam da će općine kroz te projekte još dodatno popraviti stanje kvalitete života na našem prostoru. A evo, mi svake godine skrbimo i probamo što više izdvojiti sredstava, posebno za ta bespovratne potpore, posebno potpore gospodarstvu, jer gospodarstvo je to koje je nositelj praktički svega. Ako imate loše gospodarstvo, onda nema ni proračuna, nema ni vozila, nema ni niz drugih stvari koje evo kroz proračun možemo osigurati. Za istu namjenu gradovima i općinama u srpnju prošle godine dodijeljeno je 20,2 milijuna kuna kojima su već realizirani brojni projekti, a ovim dodatnim sredstvima njihov broj će i dalje rasti kao i kvaliteta života na području županije. Od spomenutih 5 milijuna kuna za projekte prometa i komunalne infrastrukture dodijelit će se 1.850.000 kuna. Za projekte u poljoprivredi, takozvane mjere ruralnog razvoja kojima se potiče obnova društvenih domova, cesta i područnih škola na ruralnom području, dodijelit će se nešto više od 2 milijuna kuna, a za sufinanciranje izrade projektne dokumentacije i prijave projekata na EU natječaje 1 milijun kuna.
Početkom svake godine stigne dobra vijest iz županijske turističke zajednice. Kažu da je 2018. bila rekordna turistička godina. Broj dolazaka veći je za čak 41%. Više o tome doznali smo od direktorice turističke zajednice Zagrebačke županije Ružice Rašperić. Otkada se u Zagrebačkoj županiji mjere turistički pokazatelji, po prvi puta zabilježeni dolasci dosegli su šesteroznamenkastu brojku, koja iznosi 122.922 turistička dolaska. Što se tiče noćenja, ta je brojka sa 154.345 noćenja porasla na 204.818. Imamo 41% više dolazaka i 33% više noćenja, to su za nas jako, jako velike brojke. Jako smo zadovoljni tim rezultatima, ponavljam još jednom. U strukturi dolazaka prevladavaju gosti iz Republike Njemačke, zatim iz Kine, pa onda iz Italije i potom Poljska i SAD. Moram reći da bilježimo porast od 67% dolazaka gostiju iz Sjedinjenih Američkih Država. To nas jako veseli, kao što ste vidjeli, na drugom mjestu su gosti iz Kine, znači daleka tržišta su isto prepoznala našu županiju kao zanimljivu destinaciju. Od ukupnog broja dolazaka, 93.279 gostiju bili su inozemni gosti, a preostalih 29.643 domaći. Od ukupnog broja noćenja, 149.927 ostvarili su inozemni gosti, a domaći 54.893 noćenja. Direktorica Rašperić ističe kako dobri rezultati nisu došli sami od sebe, već postoji niz faktora. Jedan od tih je pojačano djelovanje svih turističkih dionika turističkog prometa u destinaciji koji ulažu izvanredne napore kako bi svoju, to jest našu destinaciju učinili što atraktivnijom. Zatim tu je velik broj manifestacija koje privlače goste, vrlo dobar i razvijen izletnički lanac vrijednosti, mi smo poznati kao izletnička destinacija. Bogat ruralni prostor, zanimljiv, veliko odmorište Zagrebčana, zeleno odmorište, zelena oaza, kako volimo reći, za našu županiju. I isto tako neizostavno bogata enogastronomska ponuda. Među najposjećenijim gradovima u županiji svrstali su se Jastrebarsko, koje bilježi 8 puta više dolazaka i noćenja, velikim dijelom zahvaljujući novo otvorenom hotelu uz poznati kongresni centar. Tu su se našli i Sveta Nedelja i Velika Gorica. U Velikoj Gorici u 2018. godine ostvareno 62.700 noćenja. Povećanje je to od 62% u odnosu na prethodnu godinu. Naravno, radi se o velikom povećanju kapaciteta, pa smo imali onda mogućnost ostvariti toliki broj noćenja. Svakako veliki udio u rezultatima imale su i jedinice lokalne samouprave, kao i sama županija, zahvaljujući ulaganjima u turističku infrastrukturu. Važan je i faktor blizina grada Zagreba. Preko javnog poziva Hrvatske turističke zajednice javili smo se na natječaj za promidžbene kampanje za 2019. godinu, gdje smo dobili značajna sredstva za kampanju koju ćemo raditi na inozemnom i na domaćem tržištu. Puno smo uložili u nove tehnologije, odnosno u aplikacije, u platforme. Sve to što suvremeni turist traži danas je sve to se radi gadžetima, traže se sami turisti sami traže svoje destinacije, vole vidjeti kratke filmiće, sve to što mi zapravo i na našim stranicama i na našim platformama imamo. Inače, u Zagrebačkoj županiji u tijeku je provedba 3 EU projekta koji će bitno obogatiti turističku ponudu u narednom razdoblju. Radi se o projektu izgradnje posjetiteljskog centra Sošice. Drugi je projekt In Cultura Veritas, kojim se želi razviti atraktivna kulturno-turistička ponuda na lokalitetima kulturne baštine i vinskim cestama. A treći je projekt Greenway, prvi biciklistički autoput u Republici Hrvatskoj. Srednja strukovna škola Velika Gorica ugostila je 13. županijsku izložbu malih životinja, pa su tako u Veliku Goricu doputovali uzgajivači iz svih krajeva Hrvatske. Tradicionalno na samom početku svake godine Društvo za uzgoj i zaštitu malih životinja Velika Gorica 2005. organiziralo je u prostoru Velikogoričke strukovne škole 13. županijsku izložbu malih životinja.
Imamo ukupno 493 životinje prijavljene, od toga je 291 primjerak golubova u, mislim, 28 pasmina. Imamo 48 primjeraka patuljaste peradi u negdje 8 pasmina. Imamo, dakle, velike peradi 73 primjerka. Također u jedno 8 ili 9 pasmina imamo, znači, kunića 47 primjerka u 6 pasmina. Imamo egzotičnih ptica, znači papigica, tigrica 24 primjerka. Od ukupno, znači, 63 izlagatelja. Ove brojke govore da Hrvatska zaista ima široki spektar izvornih pasmina malih životinja. Tu imamo i kokoš hrvaticu, križevačku kupanstvu kokoš, imamo hrvatskog kunića, bijelo opaljenog, crno opaljenog i crveno opaljenog. Imamo još i hrvatsku patuljastu kokoš. Od golubova imamo tu zagrebačkog prevrtača. Ovdje smo ponosni, znači, na našu turopoljsku patuljastu kokoš koja je priznata trenutno od Hrvatskog saveza udruga uzgajatelja malih životinja. I posavsku kukmastu kokoš koja točno isto, znači, obitava tu u našim krajima, koja je nastala, znači, nizvodno ovdje od Zagreba uz rijeku Savu. Hrvatska baština široki spektar, veliku faunu koju treba zaštititi, koju treba standardizirati, koju treba prezentirati široj javnosti kako bi se ljudi mogli zainteresirati, baviti se u tim našim prekrasnim pasminama. A da podmatka među uzgajivačima ima, potvrdio nam je i mladi velikogoričanin Borna Bačurin, koji je na izložbi već treću godinu zaredom. Ja sam inače ko mali još išao okolo u kokošinca, uvijek me zanimalo unutra, kao bakini pilići i to, uvijek me to zanimalo. I onda sam, recimo, onda je bio jedan dan, sam otišao, deda me otpeljao na placu Goricu, kupio mi ovak male kokice i onda evo, jednostavno to mi se svidjelo, mi se to, i išao sam se dalje i dalje istraživo. Istraživo sam to i evo do danas. Moji vršnjaci inače nisu baš zainteresirani za to, ono, kak bi se reklo, njih zanimaju samo igrice. Mislim, mene to zanima, ali nisam previše opterećen time. Meni je ljepše otići na selo kod bake i malo se sa tim životnicama družiti. Na izložbi je bio i županijski pročelnik za poljoprivredu, šumarstvo i ruralni razvitak Josip Kraljičković, koji je istaknuo da je posebno važno da se sa životinjama upoznaju djeca i mladež. Držimo da su upravo oni ti najvažniji koji će dobiti tu ljubav prema životinjicama, a onda je neki od njih postati uzgajivači, pa poslije možda neko će baviti se i komercijalno sa takvom proizvodnjom, na način da zaštiti se hrvatsko, autohtono, lokalno, a da se, ako ne, da se otkriju neke nove pasmine, a sada su stare, i da se uzgajaju neke nove svjetske međunarodne pasmine. Županija je tradicionalno bila pokrovitelj izložbe, na kojoj su, osim njezina područja, sudjelovali i izlagači iz Rijeke, Karlovca, Slunja, Siska, Križevaca. Njemačka nacionalna manjina, iako spada u malobrojnije nacionalne zajednice u Hrvatskoj, bilježi dugu i bogatu povijest. Jednako tako ostavila je važan kulturni, umjetnički, znanstveni i društveni razvojni trag u Zagrebu i u njegovoj okolici, a što smo imali prilike vidjeti na izložbi u Samoborskom muzeju. Istražujući povijest njemačke nacionalne manjine, saborski zastupnik i predstavnik te manjine u Zagrebačkoj županiji Goran Beus Richembergh pripremio je dokumentarnu izložbu Njemci u Zagrebu i okolici kroz stoljeća, koja je predstavljena u Muzeju Samobor. Njemačka nacionalna manjina danas je jedna od malobrojnijih u Republici Hrvatskoj. Nas deklariranih je tek negdje oko 3000. Međutim, svojedobno, tek prije 70 godina, njemačka manjina bila je najbrojnija u Hrvatskoj. Radi se o velikoj nacionalnoj zajednici koja je ostavila dubok, važan i vrlo znakovit trag u povijesti Hrvatske, u povijesti njenog građanskog društva, ali isto tako kulture, umjetnosti, znanosti, medicine, upravljanja, izgradnje suvremenih institucija društva. Na 25 plakata sažeta je 800-godišnja povijest Njemaca u Zagrebu i Županiji. Dva od tih panoa odnose se naravno i na Samobor. Samobor je i samoborski kraj su bili iznimno važni u toj priči, jer je samoborski ne samo stari grad, nego i vlastelinstvo
stoljećima bio u rukama njemačkih vlastelina, posjednika, kasnije industrijalaca. U Samoboru prve Njemce nalazimo još u 13. stoljeću kao organiziranu skupinu obrtnika, ljudi koji su se naselili ovdje. I kroz stoljeća daljnja bilježimo njihovu važnu prisutnost. Siguran sam da će oni koji vide ovu izložbu se iznenaditi koliko mnogo hrvatskih velikana je zapravo njemačkog porijekla. Mnogi od njih su i kroatizirali svoja imena. Jedan od pokrovitelja izložbe je i Zagrebačka županija, u čime je ime njezinu otvorenju prisustvovao predsjednik skupštine Damir Mikuljan, koji je istaknuo kako izložba pokazuje zajedničku prošlost. Iz nje je vidljivo da su prvaci gospodarske, političke, kulturne scene u Hrvatskoj bili ljudi koji su bili izravno Njemci, imali su jake njemačke korijene. To znači da su utjecaji se tijekom povijesti miješali, mijenjali, da se stanovništvo kretalo i naravno da te različitosti koje postoje i u modernim društvima uvijek obogaćuju, uvijek možemo dobiti benefit više, jedan plus više, prednost više, ukoliko smo otvoreni za druge, ukoliko imamo i ukoliko gajimo pravo na različitost koja je jedna od temeljnih vrijednosti Europske unije u kojoj smo stigli. Inače, prije Samobora izložba je bila postavljena u Zagrebačkom njemačkom domu, u Siraču, u Velikoj Gorici, a otputovat će još u Osijek, Vukovar i Berlin. Prema riječima Beusa Richemberga, izložba je samo prethodnica onoga što slijedi, a to je uobličenje svog prikupljenog materijala u knjigu. Bilo je to sve u današnjoj kronici Zagrebačke županije. Ugodan vam ostatak dana i do iduće emisije. Srdačan pozdrav!